Predsjednik Republike Srpske Milorada Dodik istakao je da Trebinje očekuje završetak nove bolnice sa vrhunskom opremom i kadrom. Dodik je naveo da je sa profesorom doktorom Predragom Peškom razmijenio informacije o realizaciji projekta izgradnje nove bolnice u Trebinju. Njegova ljubav prema Trebinju i njegova dokazana stručnost obezbijedit će da imamo bolnicu sa vrhunskom opremom i vrhunskim kadrom. Jednom sam dao obećanje profesoru Pešku da ću pratiti njegovu ideju za izgradnje bolnice, da naživimo naš san, objavio je Dodik na svom nalogu na društvenoj mreži X. Kamen temeljac za novu Trebinsku bolnicu postavljen je u junu prošle godine, a riječ je o projektu vrijednom gotovo 130 milijuna konvertibilnih maraka. Novi bolnički kompleks prostirat će se na 41.080 metara kvadratnih, a činit će ga savremeni objekat bolnice prateći objekat tehničkog bloka, nastrešnica za sanitetska vozila kao i kompletno uređenje pripadajuće kolske i pješačke komunikacije, zajedno sa parkinzima i zelenim površinama. Ukupna površina objekta bolnice sa tehničkim blokom i nadstrešnicom za sanitetska vozila je 17826 metara kvadratnih. Bolnica će imati 223 kreveta i odjeljenja onkologije, pulmologije i infektivnog psihijatrije, neurologije, internog, nefrologije, porođajnog i ginekologije. Nova bolnica imaće i odeljenje hirurgije i urologije, ORL i oftomologije te urgentni blok sa sobom za observaciju.